Na spomen česmi koja je izgrađena u blizini džamije ispisana su imena šehida koji svjedoče o vremenu u kome se branila vjera, država, čast i kućni prag. Mevludi koji organizuje Međlis islamske zajednice su podsjetnik živima da ne smiju zaboraviti žrtvu koju su na Božijem putu podnijeli najhrabriji sinovi Bosne. Druge nedjelje u mjesecu maju u džematu Doboj Mevludom se prisutni podsjete na šehide kojima ovakvi skupovi nisu potrebni, jer oni uživaju blagodati koje im je gospodar obećao. Podsjećanje treba živima, a posebno mladim generacijama koje nekada često iz neznanja zanemare važnost odbrane naše domovine. Od 2013. godine, kada je proučen prvi mevlud, pa evo, do ove godine učen svake godine, osim u onim godinama kada je bila korona, pa se nismo smjeli sastajati. Naravno, cilj nam je bio da se prisjećamo naših šehida, da im iskažemo naše poštovanje i zahvalnost za njihovu žrtvu, a isto tako da se prisjetimo za onaj emanet koji su nam ostavili i za koji su oni položili svoje živote, a to je domovina, sloboda, vjera i narod. Sloboda je emanet koji se čuva, a ljudi su zaboravni. I ovi skupovi, bojimo se, iz godine u godinu su sve manje posjećeni jer ljudi su okupirani ovim svijetom i ne želi se vraćati u prošlost, istakao je glavni imam. To je pogrešno. Neka nam ovakvi skupovi budu prioritet jer neko je dao svoj život za naše bolje sutra i danas, rečeno je na Mevludu. Čuvanje svoje domovine, čuvanje svoje vjere, časti i dostojanstva je kontinuirana stalna borba svakog pojedinca u toj domovini. Ona je, dakle, dio ljubav prema domovini, dio i vjere i zbog toga svaki od nas mora dati svoj doprinos na tom putu. Ono što urušava domovinu, ono što urušava slobodu jeste međusobno nepovjerenje, međusobne razlike, bavljenje samim sobom, okretanje umjesto prema pravim uzrocima i problemima nestajanja ili umanjivanja države, domovine i vjere jedni drugima. Zbog toga ovo su važne trenutce kada se posjećamo na njihovu vrijednost, ali i isto tako svetost onoga zbog čega nas one svoje živote dale. Šehidi na vječnom svijetu imaju svoje počasno mjesto i to niko ne može promijeniti dok je svijeta i vijeka, a na ljudima je kako će se odnositi spram njihove borbe i žrtve. Dostojanstvo i hrabrost odlike su najboljih, tako se ponašaju iskreni Božji robovi, nikako drugačije.